Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Grow Cafe. Vrijeme je za zadnji video ovaj mjesec. Nastavljamo i dalje govoriti o prošlosti i u ovom videu vidjet ćemo što se događa u upitnom obliku, to jest kako napraviti upitnu rečenicu u prošlosti u hrvatskom jeziku. Vjerovali ili ne, zaista nije toliko teško. Ako znate, naravno, formulu, baš kao i u matematici. Koristit ću isti glagol i koristit ću, dakle, oblik ti i nakon toga također i plural, da vidite što se događa u muškom, u ženskom rodu i također i u pluralu za muškarce i za žene, jer se glagol mijenja. Sve vježbe i objašnjenja su dostupni na mom Patreon profilu za one koji žele učiti više. Pa idemo vidjeti. Prvo, jednina. Jesi li učio hrvatski danas? Jesi li učila hrvatski danas? Jeste li učili hrvatski danas? Jeste li učile hrvatski danas? Dakle, ako ste slušali pažljivo, mogli ste primijetiti da za pitanje trebate je plus glagol biti plus li i nastavke o, la, li, le, ovisno o tome je li jednina, množina, muški ili ženski rod. Sva objašnjenja, kao što sam rekla, su na Patreonu, a ako želite podržati moj rad, pridružiti se zajednici, to možete napraviti tako što da se pridružite našoj zajednici za 5 eura mjesečno i možete se objaviti kad god želite, naravno. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se sljedeći mjesec. Ćao, čao!